Prvo formalno rukovanje, a onda zagrljaj. Onaj istinski dječji, dvije djevojčice iste dobi kojima nepoznavanje istog jezika nije prepreka. Arsun ima 10 godina i dolazi iz Irana. Trenutno s porodicom boravi u privremenom prihvatnom centru Borići. Posjetila je osnovnu školu Harmani 1 kako bi djeci ove škole uručila vrijedan poklon. Dvije prekrasne slike koji su nacrtala djeca u pokretu. Baš je divna i željela sam baš da je upoznam. A kako ti se sviđaju ove slike? Pa slike su predivne i izgledam ko da je Picasso crtao. Poklonjeni radovi nastali su u kutku za djecu u centru Borići, gdje nastaju prava mala umjetnička djela. Iako se djeca u pokretu suočavaju sa brojnim teškoćama, njihovi radovi puni su boja i vedrih tonova, zahvaljujući prilici da bar na trenutak budu ono što zapravo jesu, samo djeca. Dakle, ovo je prostor gdje oni mogu kvalitetno i organizirano da provedu svoje vrijeme na način da se igraju i učestvuju u raznim aktivnostima i radionicama. Također ovdje se pruža i psihosocijalna pomoć i podrška i organiziraju se i razne slobodne aktivnosti i sportske aktivnosti. Mi djeci u pokretu uistinu pokušavamo nadomjestiti dio njihovog izgubljenog djetinjstva, jačati ih, osnaživati i tako kroz svakodnevne planirane aktivnosti naravno nastojimo da oni jačaju svoj duh, da izražavaju svoju kreativnost, a nada sve da se druže u veoma toploj i prijatnoj atmosferi. U osnovnoj školi Harmani 1 od početka migrantske krize pružaju podršku djeci školskog uzrasta, te ih, kada je to moguće, i uključuju u obrazovni proces. Nažalost, djeca u pokretu češće ne mogu boraviti u školi, ne mogu ostvariti to pravo na obrazovanje zato što ne borave na jednom mjestu, ali ono što mi možemo da učinimo za tu djecu u pokretu jeste to da taj period dok su oni tu, da ih naučimo koliko toliko. Kada se nauči da pišu, da nauče abecedu, to je uspjeh za nekih 15 dana koliko ta djeca tu borave. Djeca u pokretu, nažalost, odrastaju daleko od svog doma, na vrlo često tegobnom putu punom neizvjesnosti i prepreka. Do dolaska na njihov cilj, Međunarodni dan djeteta, prilika je da svi još jasnije iskažu svjesnost o pravima djeteta bez obzira gdje se ona nalazila.